U sklopu petog rođendana Medulin FM-a jučer je u sportskoj dvorani osnovne škole doktora Mate Demarina pod voditeljskom palicom Matijasa Stojanovića održan koncert Medulin FM i prijatelji. U dvorani su se okupili brojni mještani i drugi slušatelji najmlađeg radija u Istri, a na koncertu je nastupalo više od 15 poznatih istarskih izvođača. To je jedna lijepa godišnjica i to jednog ozbiljnog radija. Koliko god, ja ne znam da li vi slušate, ali ja ga slušam, jer sam tu malo blizu. Fenomenalan radio koji je pušta i ozbiljno dobru glazbu. Mi smo zapravo ovdje došli zbog torte, tako da, šalim se, ne, evo, zadovoljni smo full. Ljudi su oduševljeni, dobra vibra i naravno čestitamo Medulin FM-u njihovi 5 godina rada, truda i evo, rad se uvijek isplati. Još 1.001.000 rođendan za FM Medulin, jee! Tako dobro, njima i svim slušateljima Radio Medulina i svim drugima, jer smo napravili novu pjesmu Radio Bla Bla koja slavi medije i radio cijeloga svijeta. Jako sam uzbuđena, moje emocije su na sve strane razasute i moram ih tek sabrati. Pitate mi drugi tjedan kako se osjećam, ali jako uzbuđeno i evo, jako sam sretna što nam je došlo ovoliko ljudi, jako sam sretna što su se skoro pa svi izvođači koje smo zvali odazvali, oni koji nisu mogli doći jer su bili spriječeni i mislim da to puno govori o tome evo, koja je naša pozicija nakon 5 godina. U meni još ima snage za sve. Najmlađi smo radijski brat koji je došao na istarsko medijsko tržište uz već itekako etablirane više desetljetne starije kolege i vrlo je izazovno nositi se s time. Istaknula je tako alfa i omega medulinskog radija. Mlad smo tim, vrijedan, brzi, dinamični, inovativni, kreativni i ja se nadam da nam jako dobro ide. Imamo još itekako štruce za pojesti i učiti i od vas, stari kolega, zahvaljamo na suradnji, ali evo, ide. Podsjetimo kako je osnivač i vlasnik Medulin FM-a tvrtka Medulinska Rivijera. S emitiranjem je započeo 1. veljače 2018. godine na frekvenciji 95 MHz i od tada je sastavni i nezaobilazni dio života općine Medulin. Putem ovog medija lakše dođemo do naših mještana, a i svih prijatelja općine Medulin. Na ovaj način uđemo u svako dvorište na području općine Medulin, ali i šire.